automatska traka oko stroja, električne i pneumatske komponente cijelog stroja izrađene su od poznatih proizvođača u zemlji i inozemstvu. Kvaliteta je pouzdana i stabilna, te je visoka proizvodna učinkovitost. Usvaja PLC upravljački sustav i rad sučelja dodirnog zaslona, koji je jednostavan i jasan za korištenje. Stroj ima dobro prijanjanje, glatkoću i širi raspon primjene. Idealna je oprema za pakiranje za prehrambenu, kemijsku industriju i druge industrije.